Na prvim izborima 2020. godine, opet manipulativnim izborima u roku koji je određen u kabinetu nekakve zakutne sobice u HDZ-u, sam se držao više nego neutralno. U stvari, prvi sam predsjednik koji uopće nije izašao na te izbore i nije nikome dao glas. Jer sam time pokušao naglasiti svoju neovisnost i distanciranost od svega onoga što je dnevni politički život. To sam učinio na izborima za gradsku skupštinu, odnosno za gradonačelnika godinu dana kasnije 2021. godine. Međutim, okolnosti su se promijenile. Ovo o čemu danas razgovaramo i o čemu danas odlučujete i o čemu odlučuju hrvatski ljudi, nije bilo moguće u mojoj glavi i u mom srcu prije dva mjeseca. Slučaj instaliranja jednog probisvijeta na čelo glavnog državnog hapsitelja, tužitelja, koji se eufemistički već godinama, ne znam zašto, naziva glavnim državnim odvjetnikom, to je tužitelj prije svega, i u meni probudio i prkos, i tugu, i bijes, i velike instinkte i čovjeka i divlje mačke. Velike mačke. Ne ulazim u svaki sukob bez razmišljanja i znam da u tom sukobu ipak nisam medvjed, da mogu biti ozlijeđen i da mogu ozlijediti druge ljude koji su u tome. Međutim, ovdje skoro da nije bilo izbora. Pređa kaže da neće više i da ne mogu više, da ne mogu više raditi ono što su radili. Mogu, ako im se dopustimo. Na nama je i na svim mislećim i pravdoljubivim i slobodoljubivim hrvatskim ljudima da kažu nećete više. Gotovo je. Ferata je partila i patite mjesto na pulferu, da ne ima. Da ne bi hodali prvo. Ustav i zakoni su nešto što smo poštivali uvijek i što smo gradili. Gradio sam. Od svih onih koji se razumiju u Ustav i koji ga tumače, u stvari ga žele pisati, a to je opasno. Ja sam jedini u ovoj generaciji hrvatskih političara koji ga je pisao. I znam nešto od toga, ali protiv sile, klijentele, koterije, klike, kartela, ne mogu ništa. Tu sam, uzdam se u građane, uzdam se u vašu podršku i svih onih koji će nam biti partneri. Jer ovo je borba za vladu nacionalnog spasa. Vodili smo Hrvatsku dva puta, početkom stoljeća, na kraju prvog desetljeća i na prelazu u drugo desetljeće ovog milenija, odnosno ovog stoljeća, trećeg milenija, i otišli s vlasti dostojanstveno, časno i nikad pokoreno i nikad pobjeđeno i nikad devastirano, i uvijek svjesni da se, kao što je govorio Račan, izbori mogu izgubiti, ali obraz ne. Imao sam uvijek problema i o tome razgovarao sa pokojnim liderom i prijateljem, dok je bio živ, naravno, i govorio da smatra da je ta poruka malo previše hinduistička, malo previše mekana, možda malo ušna, možda fatalistička. Izbori se ne smiju izgubiti i treba dati svu snagu, svu volju, svo srce i svu pamet, a to imamo, da se ti izbori dobiju. I da se nakon toga preuzme odgovornost za državu, i to na dugo vrijeme.